Na repliku se javila gospođa predsjedavajuća. Bilo bi dobro da općinski načelnik sjedi i sluša kompletnu diskusiju kada želi ovako sam uvjereno da se javi pa da odgovori on to predsjedavajućoj kako on to zna u svom stilu, naravno ne poštivajući ni ovu instituciju, to smo se dokazali već nekoliko, to je načelnik je dokazao to već nekoliko puta. Činjenica je da predsjedavajući uopće nije spomenula općinskog pravobranioca, nije osvrnula se na njegovo mišljenje koje je on izdao vezano za ovu odluku, a ono što je činjenica da općinsko vijeće, kako god koji pravnik to rekao ili ne rekao, odluke mora da donese kompletne. Ako se odluka dostavi vijeću i reguliše se članovima, pa kaže član 2, mislim da je na pamet, nemam odluku, određuje se cijena prazno konvertibilnih maraka po jednom metru kvadratnom. Pa onda što će po elaboratu prazno, a imamo elaborat, mora biti u sastavu te odluke, prazno. I ukupna cijena je prazno i vijeće treba da takvu odluku da donese. Oni koji su zahtijevali elaborat i na osnovu njih te procjene kad su oni bili ubjeđeni da je to sve tako zakonito i kad su izdali urbanističku saglasnost bez da su pitali vijeća, napominjem da evo sad ćemo imati zaključak u davanju saglasnosti, jedno je od 20 koja tačka će biti dnevnog reda, čovjeku na njegovoj parceli, zašto? Jer je općina vlasnik susjedne te parcele, a u ovom kao postupku to nije trebalo. I molim vas, kada se govori ovdje o investiciji, investiranju i tim pomponznim naslovima, nema niko protiv investicije, ali legalizirati bespravno izgrađeni objekat je sasvim druga odluka i ne tiče se ove koju je vijeće odbilo. Dakle, bespravni objekat bilo kojeg investitora ne može biti opravdanje, to je bespravan objekat koji je sad već i završen, dok mi ovo raspravljamo. On je već sada i završen. A ja molim službu da kaže da li taj objekat ima dozvolu za građenje. Da li taj u današnjem trenutku ima dozvolu za građenje. Zahvaljujem.